Prigodnim božićnim pjesmama započela je promocija knjige velečasnog Mate Lešića u Radničkom domu. Zapjevali su mu članovi folklornog ansambla Broda, društva koje je velečasni Lešić za svog boravka u Slavonskom Brodu pratio i podržavao, baš kao i Brodsko kolo. Ne smijemo zaboraviti doprinos velečasnog Lešića naspram manifestacije Brodsko kolo, a naročito naspram folklornog ansambla Broda. Stoga je upravo u sklopu biblioteke Brodsko kolo kao deveta po redu izdana knjiga Bakina otajstva. Jako smo zadovoljni da smo makar jednim dijelom mogli uključiti trajno velečasnog Lešića u povijest Brodskog kola. Priča o knjizi nastala je prije 20 godina u časopisu Glas sela. Tu je velečasni Lešić počeo objavljivati prve tekstove. Oni su sada dio knjige. I on je tako 20 pripovjedaka objavio u Glasu sela. Svaka je bila fascinanta i prilepa na svoj način i ima poruku kako tada, tako i danas. Jer on se jednostavno bavio svojim duhovnim korijenima i svih nas koji smo posebno porijeklom sa sela. Dakle, to su pripovjedke koje su vezane za kraj 19. stoljeća, početkom 20. godine, ali ništa nisu izgubile na svojoj težini. 40. godina svećeništva posvetio sam malom čovjeku, obilježenim ljudima, kaže autor. Upravo njegove priče donose istinu i promišljanja o tom malom čovjeku. Ja sam govorio u svojim pričama i o negativnosti hrvatskog posavskog čovjeka, o manama običnoga muškarca ili još običnije žene. Volio sam govoriti kako čovjek hoda svojom avlijom, o čemu misli, gdje su mu misli zapravo. Vraća se i on uvijek u svoju mladost, kako ju je proveo, čime se zabavio, di se zabunio. Moji likovi pripadaju ljudima što su uvijek govorili, negdje sam nešto naopako počeo. Tuđe probleme zapažao, a šalio se kada sam ih pisao. Moje priče, kaže, čitalačkoj publici ponudit će male sudbine. A neko on dok čita, misli o onoj baki koja tjera ispred sebe kokoši, a zapravo je počela moliti krunicu. I njezina krunica zapravo nije bila molitva, nego osvrt na njezin život. I to je možda najbolja pozivnica čitateljima da pročitaju Bakina otajstva, jedinstven pogled jednog svećenika na univerzalne poruke života i postojanja.